Na današnjoj sjednici dobili smo prvo rješenje kojim nismo prihvatili prijedlog za pokretanje postupka za ocjenu suglasnosti s Ustavom, članaka 57 i 70 Zakona o trgovini, te članka 12 Zakona o izmjenama i dopunama Zakona o trgovini. Ovo rješenje doneseno je većinom od 10 glasova, dok je troje sudaca bilo protiv, a četvrt sudaca je najavilo izdvojeno podupirajuće mišljenje. Drugo, odbili smo zahtjev za ocjenu suglasnosti s Ustavom Zakona o izbornim jedinicama i nismo prihvatili prijedloge za ocjenu suglasnosti s Ustavom kako Zakona o izbornim jedinicama, tako i Zakona o izmjeni Zakona o izbornim jedinicama i odbacili prijedloge za pokretanje postupka za ocjenu suglasnosti s Ustavom članka 18 Zakona o izbornim jedinicama. Ova odluka donesena je većinom glasova od 9 glasova, dok je četvrt sudaca bilo protiv, a četvrt sudaca je najavilo izdvojena podupirajuća mišljenja. I treće, pokrenuli smo postupak za ocjenu suglasnosti s Ustavom, te ukinuli članak 43 stavak 3 Zakona o Hrvatskoj radioteleviziji, kojom je propisano da kad HRT obavlja djelatnost kao javnu službu u skladu s ovim zakonom, radnici HRT-a nemaju pravo na štrajk, što se pobliže uređuje općim aktom HRT-a ili kolektivnim ugovorom. Ova odluka donesena je jednoglasno. Dakle, odluke i rješenja koje su donijete na današnjoj sjednici bit će dostupne, odnosno mislim da su u ovom trenutku već dostupne na našoj internetskoj stranici, a nakon što protekne rok za izradu izdvojenih mišljenja, kako protivnih, tako i podupirajućih, koji je određen poslovnikom, a to je 8 dana, cjelovite odluke sa izdvojenim mišljenjima bit će dostupne na našoj internetskoj stranici. Što se tiče Zakona o trgovini, znate svi o čem se radi, samo bih kratko podsjetio da smo mi već dva puta odlučivali o tu takozvanoj neradnoj nedjelji i da smo u odluci iz 2004. godine ukinuli tadašnji zakon, prvenstveno iz razloga jer je došlo do nejednakosti u postupanju, a koja je ovisila o površini prodajnog prostora. To je bio ključni razlog zašto smo ukinuli tadašnje zakonsko rješenje. Drugi puta, 19. lipnja 2009. godine, ukinuli smo jer nije bio obrazložen cilj koji se želio postići zabranom rada nedjeljom. U ovoj odluci sada pošli smo načelnih stajališta koja smo izrazili i u ranije ove dvije odluke, a to je, i nije ih trebalo preispitivati, a to je da u pravnom poretku Republike Hrvatske nedjelja je onaj dan u tjednu koji se prema hrvatskoj tradiciji i običajima smatra danom tjednog odmora, te da reguliranje radnog vremena zapravo ovisi o slobodnoj volji zakonodavca. I tu zakonodavac ima široku slobodu procjene. Zadaća Ustavnog suda u ovom postupku bila utvrditi je li vlada navela cilj koji se osporenom mjerom želi postići i ukoliko je li taj cilj legitiman, te zaključno da li je ta mjera razmjerna cilju. Vlada je kao cilj koji se želi postići navela postizanje ravnoteže između privatnog i poslovnog života građana, prvenstveno dakle zaposlenika u trgovinama, zatim osiguranje i omogućavanje kvalitete funkcioniranja društvene zajednice i zaštite prava radnika, te gospodarski napredak i socijalno blagostanje. I Ustavni sud je prihvatio to kao legitiman cilj.